ruskog porijekla. Isključivo je sve mog hrvatskog porijekla, znači sve što sam ja prijavio u imovinskoj kartici je rezultat mog menadžerskog rada, poduzetničkih pothvata, ulaganja u posljednjih 15 i više godina. Sve što sam radio, radio sam u privatnom sektoru, nikada nisam obavljao nikakvu javnu dužnost i radio sam na tržištu i na tržišnim osnovama. Ukoliko je vaše pitanje da li je jedan dio onoga što sam ja u životu zaradio rezultat mojih poduzetničkih aktivnosti koje su dio mog partnerskog poslovanja sa mojim ruskim partnerom, apsolutno da.